Na početku svoje kultne knjige Smijeh, francuski filozof Henri Bergson postavlja sljedeća pitanja. Što znači smijeh? Što je u osnovi smiješnog? Što bismo zajedničko našli u kreveljenju lakrdijaša, igri riječi, vodviljskoj zamjeni, prizoru iz najduhovitije komedije? Ne postoji komično izvan onog što je u pravom smislu ljudsko, kaže Henri Bergson. Komično zahtijeva neku vrstu trenutne anestezije srca ako želi proizvesti potpuni učinak, jer ako se prepoznamo u komičnoj situaciji, sigurno se nećemo smijati. Smijeh je zapravo jedna vrsta društvene geste. Smijući se, uvijek se svrstavamo u neku skupinu. Smijeh mogu izazvati ljudske radnje, izgled, riječi i ideje. Promotrit ćemo sad nekoliko fotografija i ilustracija koje su okarakterizirane smiješnima. Promislit ćemo što je zapravo na njima smiješno. Zašto je ova fotografija smiješna? Što je na ovom prikazu smiješno? Koga predstavlja anđeo? Što predstavljaju strelice? U što obično gađa anđeo? U što su pogođeni likovi? Kakav dojam izaziva ovaj crtež? Je li on smiješan ili tužan? Što je na liku pretjerano ili izobličeno? Je li ovaj lik smiješan? Što asocira njegovo odijelo, a što žice na njegovim leđima? Način iskazivanja smiješnoga su humor koji je blag, ironija koja je oštrija, sarkazam koji je zloban i groteska koja izobličava. Prva fotografija humoristično ismijava predodžbu ljudskoga napretka. Druga ilustracija ironizira ideju da se ljubav rađa u srcu. Treća ilustracija groteskno prikazuje ideju da je samo mladost lijepa i radosna jer je prikazana stara pankerica. Četvrta ilustracija crno se smije ljudima koji su lutke na koncu, a misle da su moćni. Ona je sarkastična.